Ako želimo ubaciti simbol ili jednadžbu unutar Excela, to radimo na način da se pozicioniramo u čeli u kojoj želimo ubaciti recimo simbol. Idemo na karticu Insert i na kartici Insert na kraju imamo ikonu Symbols, gdje u padajućem izborniku možemo birati da li hoćemo Equation ili želimo simbole. Mi hoćemo prvo ubaciti simbol, pa ovdje odaberemo simbole gdje će nam se otvoriti dijaloški prozor gdje imamo sve zapravo simbole koje nemamo na tastaturi. Kad nam se otvori dijaloški prozor sa svim simbolima, pronađemo određeni simbol koji želimo ubaciti i jednostavno kliknemo Insert. Stisnemo Close i nama se ovdje pojavio simbol koji recimo nemamo na tastaturi. Isto tako ako hoćemo ubaciti jednadžbu, to radimo na način da opet na kartici insert idemo pod simbol gdje imamo ikonu equation. Možemo ili direktno kliknuti na ikonu equation pa ćemo sami raditi od početka cijelokupnu jednadžbu ili stisnemo napadajući izbornik gdje si možemo odabrati koju vrstu jednadžbe želimo uzeti. Uzet ćemo recimo nekakvu jednadžbu koja će nam se kreirati unutar samoga Excel dokumenta. Kada nam se naša jednadžba pojavila, mi tu jednadžbu možemo uređivati na način da se pozicioniramo sa kursorom unutar jednadžbe i na dodatnoj kartici Equation imamo različite strukture koje možemo odabrati. Znači imate različite matematičke izrade da li hoćemo nekakve e, koljene integrale određene neodređene različite operatore sinus, kosinus, tangens i tako dalje i tako dalje i vi na jednostavan način ubacimo recimo nekakvu određenu još dodatnu e, ovoga, funkciju ili sintaksu i vrlo jednostavno možemo uređivati samu jednačbu